časnici i časnici, pozdrav domovini! Ročnici i ročnici, čestitam vam na danu i svečanoj prisezi. Sve vas pozdravljam s osobitim poštovanjem u ovoj prigodi davanja vaše svečane prisege. Prije svega, čestitam vam na vašoj odluci da se prijavite za dragovoljno vojno osposobljavanje. Pred vama je 8 tjedana obuke, kroz koje ćete steći temeljne vojničke vještine, ali dobit ćete i nova znanja koje će vam dati jednu posebnu dimenziju. Vjerujem da će se većina od vas prijaviti na specijalističku vojnu obuku i na taj način postati djelatna vojna osoba. Vojna profesija je teška i složena. To je neprekinuti proces obuke, učenja, usavršavanja, ali i odricanja. Međutim, nijedna druga profesija ne pruža tolike mogućnosti školovanja, napredovanja u službi i razvoja novih kompetencija kao i specifičnih znanja kao što to pruža vojna profesija. Iz tog razloga smatram da vojna profesija je atraktivna za svaku mladu osobu upravo iz tog razloga što pruža toliko široki spektar razvoja sposobnosti i drugih mogućnosti. Služiti svojoj domovini kroz vojnu profesiju, vjerujte, nema ništa časnije kod toga. Želim vam puno uspjeha u provedbi ove osmotjedne obuke koje vam predstoji i pozivam vas da se prijavite na specijalističko vojno osposobljavanje i na taj način postanete dio oružanih snaga. Hvala vam. Hvala lijepo. Poštovani načelniče glavnog stožera, poštovani savjetniče predsjednika Republike Hrvatske, poštovani generali, zapovjednici, poštovani ročnici i ročnice, poštovane obitelji koji ste danas svi ovdje u vojarni u Požegi, dobrodošli, hvala i vama na mome pozivu ovdje i hvala vam na onome što ste odlučili, a odlučili ste služiti svojoj domovini. Čestitam i vašim obiteljima koji su vam usadili tu svijest da služite svojoj domovini, da danas budete ovdje, da date prisegu svojoj domovini i da obučete uniformu pobjedničke Hrvatske vojske. Posebno ću naglasiti pobjedničke Hrvatske vojske, jer Hrvatska vojska je nastala prije 34 godine od dobrovoljačkih odreda, od pojedinaca koji su bili spremni u civilu, bez uniforme, bez oružja pravoga, krenuti u obranu Republike Hrvatske. Samostalnost izglasana 1990. godine, rat je započeo već iste te godine. 5 godina punih je rat trajao. 5 godina smo se osposobljavali, pripremali za ono što je bilo neminovno, a to je konačni obračun s onima koji su nas 1991. godine napali i okupirali nam trećinu teritorija. 1995. godine akcijom Bljesak i Oluja oslobađamo Hrvatsku. To je Hrvatska vojska. Hrvatska vojska nastala u ratu, Hrvatska vojska koja je u ratu pobjednička bila i koja je rat pobjednički i završila. Danas, 34 godine nakon samostalnosti Republike Hrvatske, imamo samostalnu Republiku Hrvatsku. Imamo državu koja je članica Europske unije, država koja je članica NATO, koja je članica Ujedinjenih naroda, država koja ima snažnu i jake oružane snage. Vi ste dio toga, budite na to ponosni.
Vi ste nasljednici i Blage Zadre, vi ste nasljednici svih onih heroja koji su 1991. godine dali svoje živote za Republiku Hrvatsku. To uvijek imajte na umu kad nosite časnu uniformu Hrvatske vojske i kad nosite oznake Hrvatske države i hrvatskih vojnih postrojbi. Ja vam se zahvaljujem još jedanput na odluci da budete sastavni dio Oružanih snaga Republike Hrvatske. Želim vam da uspijete u vašim karijerama, želim vam da uspijete onome što želite u životu. Pozivam vas naravno da ostanete u našim Oružanim snagama, da nastavite svoju karijeru i da date doprinos još snažnijoj i hrabrijoj Oružanoj snagi Republike Hrvatske koje sačinjavaju sve grane naših Oružanih snaga. Kao što i vidite, danas Hrvatska, Vlada Republike Hrvatske osnažuje i modernizira Hrvatsku vojsku. Geopolitika koja je oko nas nije dobra. Moramo biti spremni, moramo biti snažni, moramo biti opremljeni, naoružani i spremni braniti možda našu Hrvatsku. Hrvatska vojska nikad nije bila vojska koja je išla po tuđi teritorij. Hrvatska vojska je čuvala svoju teritoriju i čuvat će ga u budućnosti. Zato su naše oružane snage spremne na odvraćanje, ne na napadanje. I to moramo uvijek znati, ali moramo biti spremni tu ulogu igrati. Još jedanput, hvala vam što ste danas ovdje, čast je biti ovdje pred vama. Nadam se da je vama čast biti u ovoj uniformi. Nadam se da ste obitelji ponosni na vaše članove obitelji, prijatelji koji ste danas ovdje. Želim vam puno zdravlja, sreće, nek vas dragi Bog čuva u vašem budućem životu. Hvala lijepo.